Ko su najbolji zaprešički sportaši u 2015. godini? Snagama civilne zaštite Zagrebačke županije dodijeljeno 3,2 milijuna kuna. Zaprešički ogranak Matice Hrvatske prisjetio se nedavno preminulog Stjepana Laljka. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Zajednica športskih udruga grada Zaprešića dodijelila je priznanja najboljim sportašima u 2015. godini. Osim dodjele priznanja, najavljena su nova ulaganja u sportske objekte na području Zaprešića. Zaprešićka 15. dodjela nagrada za najbolje u sportu prošla je bez većih iznenađenja. Jedino neobično je bilo što nogometni klub Inter nije primio niti jedno od 9 priznanja unatoč ulasku u prvu nogometnu ligu. Za najperspektivnije sportaše, odnosno sportašice, izabrani su Iva Horvatić iz tekvando kluba Zaprešić, te Teja Kostelac i Davor Drenski iz šakovskog kluba Zaprešić. Sretan sam što sam je osvojio, nemam baš nešto posebno za reći, ponosan sam na sebe. Za najboljeg sportskog djelatnika nagrađen je Zdravko Pičikin, koji je sa ženskom seniorskom reprezentacijom osvojio prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske, a najbolja iz njihovih redova, Melani Adamić-Golić, proglašena je sportašicom godine. Treće priznanje koje je otišlo našem tekvando klubu je iz već navedenog razloga ono za najbolju žensku ekipu. Pa mogu reći da mi je čak draže ovo s ekipom zato što smo prvi put osvojile nešto ekipno i pogotovo prvo mjesto na državnom natjecanju Hrvatske, seniorskom, i stvarno smo bile sve presretne jedna zbog druge i ponosne, cvjetale smo. Pred mladom tekvandoašicom dugi sportski put koji bi najradije okrunila nastupom na olimpijskim igrama. Sad ovo za Rio to je otišlo, ali nadam se da će Tokio 2020. Mislim, što se tiče moje strane, ja ću dati sve od sebe pa ćemo vidjeti. Zaprešićki kuglači također su dobili 3 priznanja. Ono za najboljeg trenera pripalo je Darku Oršiću, koji je i prošle godine s najboljom zaprešićkom momčadi osvojio prvenstvo Hrvatske. A najbolji sportaš Leo Herceg svjetski je prvak u čak 3 kategorije. Ove nagrade barem su malo isprale gorčinu od nedavnog ispadanja iz Lige prvaka. Svaka nagrada je dobro došla i svaka ta nagrada je samo još jedno priznanje za ono što mi radimo. I porazi i pobjede su sastavni dijelovi sporta, onih koji ne znaju gubiti, ne znaju niti pobjeđivati. Mi smo evo te dvije utakmice odigrali baš ono jednu vrhunsku utakmicu s jedne strane, onaj plus, jedna onda baš jedna negativna u taj minus, ali svejedno zadovoljni smo, došli smo do praktično do četvrtfinale Lige prvaka, što je veliki uspjeh. A veliki klub, i dalje ćemo se boriti za obranu ove titule prvaka Hrvatske. Pokušat ćemo obraniti Kup Republike Hrvatske, a iduće godine, to jest već ove godine na jesen, ćemo probati u svjetskom kupu napraviti nešto više. Nagrada koju sam dobio danas puno mi znači, zato što vidim da grad gleda male sportove i male sportaše i brine se o njima. U 2016. godini planirana su razna ulaganja u sportske objekte diljem Zaprešića. Tako će kod nove zgrade komunalnog poduzeća biti izgrađena kuglana, dok će Interov stadion dobiti toliko potrebno igralište s umjetnom travom. Dogradonačelnik Alan Labus najavio je i obnovu dvorana osnovnih škola, pa će se u zonu u Jablanovcu i Kupljenovu obnoviti dvorana osnovne škole Antuna Augustinčića. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić potpisao je s predstavnicima operativnih snaga sustava civilne zaštite Zagrebačke županije ugovore o dodjeli 3,2 milijuna kuna. Sredstva će biti dodijeljena za financiranje osnovnih djelatnosti vatrogasne zajednice, za rad vatrogasnih koordinatora u centru 112, za nabavu i opremanje vatrogasnih vozila, te za zajedničku pokaznu vježbu snaga civilne zaštite Zagrebačke županije koja će se ove godine održati u općini Bistra. Manji dio sredstava dodijeljen je Društvu Crvenog križa, Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja i programu obuke potražnih pasa. U prostorijama Matice Hrvatske održana je komemoracija za nedavno preminulog Stjepana Laljka. Dugogodišnji predsjednik i osnivač Zaprešićkog ogranka Matice Hrvatske istaknuli su okupljeni prijatelji, suradnici i obitelj, svojim je radom ostavio neizbrisiv trag na Zaprešić.
Stjepanu Laljaku, dugogodišnjem predsjedniku i osnivaču Matice Hrvatske, prijatelji, obitelji, suradnici priredili su svečanu komemoraciju na kojoj su se prisjetili njegovog značaja i bogate ostavštine koju je ostavio Zaprešiću. Dugogodišnji predsjednik ogranka Matice Hrvatske u Zaprešiću utemeljio 1971. godine, 1990. obnovio i sa puno uspjeha radio niz godina skupljajući na postulatima brige Matice o baštini, o kulturi, o izdavaštvu, o športu. Dakle, taj dijapazon njegovog djelovanja zaista ostavio je veliki sediment, veliki trag u onome što se zove dobrobit naše zajednice. Osnutkom Matice i njenim razvojem te organizacijom brojnih događanja istaknula je pročelnica za kulturu Sandra Sabol, Laljak je zadužio sve za Prešićane. Gospodin Stjepan Laljak nije samo radio, već je živio za Maticu Hrvatsku. Zadužio nas je s time što je ostavio i dao golem doprinos kako u očuvanju kulturnog, tako i jezičnog identiteta, ne samo Zaprešića, već i cijelog zaprešićkog kraja. Lijepe riječi za preminulog Laljaka imao je i predsjednik nogometnog kluba Inter i njegov nećak Branko Laljak. Jednostavno, mi članovi obitelji Laljak neizmjerno smo tužni jer smo, evo, uz Stjepana u zadnje dvije godine ostali i bez Ivana, znači njegovog starijeg vrata koji je bio nositelj nogometnog športa u gradu Zaprešiću. Na nama mlađima članovima obitelji jednostavno preostaje da obojicu ne zaboravimo, odnosno da damo doprinos, da nastavimo gdje su oni dali izuzetno mnogo za zaprešićki sport i za zaprešićki društveni život u svakom pogledu. Njegov rad neće se zaboraviti, a njegove vizije Zaprešića i događanja koje je organizirao, naglasili su prisutni, nastavit će se i u budućnosti. Zbog planiranih radova na elektroenergetskim postrojenjima distribucijske mreže na području pogona Zaprešić, u srijedu od 8.30 do 15 sati u prekidu opskrbom električnom energijom bit će sljedeće ulice u naselju Celine: Celinska, prvi odvojak Jakolićeve i Maršala Tita. Službenici policijske postaje Zaprešić dovršili su kriminalističko istraživanje nad 22-godišnjom osobom zbog osnovane sumnje da je počinio 10 teških krađa provaljivanjem. Više o samome slučaju saznali smo od načelnice Katarine Mavrlje Matuško. Od navedenih kaznenih djela dva su bila u pokušaju i bilježimo još oštećenje tuđe stvari. Sumnja se naime da je u vremenskom periodu od 16. srpnja 2013. do 3. veljače 2016. godine na području policijske postaje Zaprešić, točnije u mjestima Šenkovec, Vukovo selo, Gornji i Donji Laduć, Harmica, Sveti križ i Marija Gorica, provalio u 8 vikendica, kamp kućicu i dvije kuće, dok je u Vukovom selu izvršio i oštećenje jedne vikend kuće. Iz provaljenih objekata sumnja se da je otuđio televizore, plinske boce, bakrene kotlove, usisavač, električnu pilu, prijenosni hladnjak, električnu bušilicu i razne alate. Ukupna materijalna šteta procjenjuje se na iznos od oko 12.000 kuna. Nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja protiv osumnjičenog 22-godišnjaka, podnijeto je posebno izvješće nadležnom općinskom državnom odvjetništvu za mladež u Velikoj Gorici. Dok je za jučerašnji dan policijska postaja Zaprešić zabilježila pokušaj provale, dva slučaja narušavanja javnog reda i mira, te jedan slučaj vožnje u alkoholiziranome stanju. Više u izvješću. Bilježimo pokušaj provale u kuću koja se dogodila u gradu Zaprešiću, Savska 62. Policijski službenici kriminalističke policije zaprimili su kaznenu prijavu. Nadalje, došlo je do narušavanja javnog reda i mira iz člana 17, vrijeđanje policijskih službenika. Zatim još jedno narušavanje javnog reda i mira iz člana 30, nedržanje životinja pod nadzorom, a prilikom kontrole vozila i vozača u gradu Zaprešiću zatečen je vozač koji je upravljao vozilom pod utjecajem alkohola od 1,67 promila. U četvrtak u gradskoj knjižnici održat će se predavanje pod nazivom Musala. Radi se usponu na planinu Rilu u Bugarskoj, na kojoj se nalazi najviši vrh Balkana, Musala, sa 2925 metara nadmorske visine.
Sve u usponu možete poslušati na predavanju praćenom fotografijama koje će održati Branko Kopinić, jedan od sudionika. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati. Do tada, doviđenja.